Ja sam tamo i bilo snima. Pričamo za u penziju. Nemoj da peki snime nešto. Ok, prošli ste zapravo dug put do Dorha i do Markovog trga. Što ćete im poručiti danas? Pa poručit ćemo da pravna država što se tiče pretvorbe Primoštena d.d. uopće ne funkcionira. 22 godine kupac koji ni nije vlasnik jer nije platio kupoprodajnu cijenu cijelosti, 23 godine eksploatira, suprotno ugovoru aneksu 2 opteretio je sa 90 miliona eura, to više niko ne zna. Ovi novi šta glume neke nove prosvjetitelje, oni su isto digli su od 24 miliona se zadužili, hvalu se da su 3 uložili u Primošten i jako ističu da nemaju nikakve obaveze obnavljati hotel. Da je bezbroj puta da se obraćamo Dorku, Cerku, Ministarstvu uprave, zadnji sastanak je bio sa Brankom Bačićem 12.7. Obmanjivao nas je da nije dobio nijedan dopust, dopisno to je notorna neistina. Ko je potpisao se to ugovore? Ko je kriv za sve te ugovore? Ko je prodao? Pa da je, pod meni je kriv isključivo Dorka. Dorf, građanski odjel koji je odobrio sklapanje takvog ugovora i aneksa bez vremenskih ograničenja. Recimo imate, kupac je dužan isplatiti 1.600.000 kuna, to je bagatelni iznos, a i u slučaju da to ne ispuni u roku 30 dana od potpisa ugovora, prodavatelj ima pravo raskinuti jednostranu. Ali ovo ima obnoviti hotele Marina Lučica, Raduča i Zora i Slava, bazen, o tome nema jednostavno, nema instrumenta prisile unutar ugovora. I to je problem. Dakle, sad preostaje samo da se sazove sastanak što smo mi predlagali, a CERP, dakle Centar za restrukturiranje državne imovine, mi smo bili 3,5 sata na sastanku, to je zajednički zaključak da se pozove Vlada Republike Hrvatske, konkretno ministar Bačić i da se pozove DORH. Ustanovi se činjenice, ako su ono što mi tvrdimo i što piše ugovorima i aneksima ugovorima, da se taj ugovor raskine. Raspiše novi međunarodni natječaj za kupca Primoštena d.d. U ovom trenu, u 4. mjesecu Primošten d.d. u stanju kakvom je nakon 20 godina totalne devastacije, za njega je ponuđena cijena od 265 miliona eura. To sve govori. Da je svak... Ponuditelj je iz koje države? Molim? Iz koje države je ponuditelj? Ponuditelj, tko je ponuditelj? A za sada nek to ostane tajno. To trebate pitati one koje figuriraju kao vlasnici, ali ne morate biti vlasnik ako ne platite kupoprodajnu cijenu. A iz ugovora i aneksa evidentno je da nisu platili nikakvu cijenu. Jeste zadovoljni odazivom Primoštenaca danas, je li dovoljno da bude reakcija? Mi smo prijavili 100 do 120, nas više ne treba. Šta će da maltretiramo ljude, a dovoljna je simbolika pogreba pravne države, sahrane pravne države. Dakle, da funkcionira pravna država, ni ja, ni vi, ni ovi ljudi, ni ovi glazbari, nitko ovdje ne bi bio. Taj ugovor koji je sklopljen 2002. godine čak nije toliko loš, ali je katastrofalna provedba, odnosno ispunjenje tog ugovora. I to je problem, pardon, na koji DORH šuti već minimalno 17 godina. S tim šta imamo, daću vam posljedno ovdje, od DORH-a, odnosno Županijsko državno odvjetništvo Zagreb iz 2005. godine, zaključak da aneks 2 jamči da će kupac ispuniti ugovorenu u cijelosti. A danas, poslije jednu 50 sastanaka s tim novim kvazi vlasnikom, koji za nas uopće ni nije vlasnik, taj novi koji se predstavlja kao vlasnik tvrdi da on nema nikakve obaveze prema Primoštenom d.d. I tako se ponaša. I to je problem. A od ovoga korištenju pomorskog dobra, to je posebna priča za sve. To je posebna tema. Šta neki stranac, dakle strana država može, a hrvatski građani ne može. I to je problem. Želimo onu, ne znam,
članak Ustava, svi su jednaki pred zakonom. Mi u ovoj situaciji nismo jednaki pred i zato smo se ovdje skupili kod gospođe Šipek, kao ona neće da primi nas, mi dolazimo kod nje. Pročelnik općine Primošten i u cijelosti je upoznat sa situacijom. Nismo ovdje došli ad hoc. Zadnji put bili smo 3,5 sata na sastanku sa čelnicima CERP-a. To je nasljednik fonda za privatizaciju koji su prodali Primošten d.d. doslovno za sitniš. Prodali i drugo ono što je bilo navedeno u ugovoru nisu ništa ispoštovali. 3,5 sata razgovora, najjača ekipa, stručna i profesionalna CERP-a i najjača ekipa općine Primošten u sastavu 4 odvjetnika, odnosno 4 pravnika sa pravosudnim ispitom. Zaključak tog sastanka je, dakle, službenog tijela Republike Hrvatske, službenog dijela vlade Republike Hrvatske, da je ugovor štetan i u suštini apsolutno nije ispunjen. Zaključak što treba učiniti da se to popravi. Sazvati sastanak Vlade Republike Hrvatske, konkretno Ministarstva državne imovine, odnosno gospodina Branka Bačića, ali o tome ćemo primjeru govoriti gore ispred vlade. Bolje vam se na kameru bez očala. Pa bez očala, da. Malo izdržite, šta sad? Malo izdržite. Nažalost, ne može čuti niti riječ. A radi se o problemu koji zahtijeva i pozornost i djelovanje. Smatrate li, dragi zastupnici i Vlado Republike Hrvatske, da svojom šutnjom o privatizacijskom cirkusu činite dobro? Smatrate li da Primošten, Jelsa, Trpanj, Gradac zaslužuju biti simbol vaše nebrige? Smatrate li u konačnici da se ne vrijedi boriti za svoju imovinu, interese i prava? Očito smatrate, ali mi se s tim nikad nećemo složiti. Će vas ovdje možda neko dočekati, ste pozvali? Ma ne, nismo očekivali. Gospodina Franka Vidovića smo pozvali, on je iz naše županije, zastupa isto interes općine Primošten i vjerujem da će na sljedećoj sjednici sabora otvoriti to pitanje privatizacija Primoštena d.d. I mislim, čudno mi je zašto se ne može doći do vlade, pa ured načelnika općine Primošten možete doći kad hoćete i ko hoće. Dobro, ovdje je bio nekakav napad, ajde, nećemo o tome. A možete vi nam možda reći? Molim. Zamolit ćemo gospodina. Pa reći ćemo ja sad. Ne, zamolit ćemo za izjavu da nam da. Gospodina Franka. Vi ste došli ovdje ih podržati, hoćete li vi stvarno sljedeći tjedan onda to u saboru pokrenuti? Pa jasno, prvo Primošten je dio moje županije, ali i dio moje izborne jedinice sa druge strane. Tu ja imam puno prijatelja, kao prijateljicom i sa Iris i sa Stipom. Poznajem ljude, poznajem i situaciju. Dakle, to su objekti koji su privatizirani još tamo daleke, 2001. godine. Lokacije su
kakve se samo mogu poželjeti. Dakle, neposredno uz more, prije su bili hoteli, tijekom rata su nažalost devastirani. Od 2001. godine tamo se ne događa ništa, osim što se uredno upisuju hipoteke svakih toliko. Televizija snima.